Tako nahajamo se tudi pri prvem Mitreju. Namik, molim za komentar ovdje. Ovdje imamo vrlo jaku i odličnu energiju. Odnosno cijelo vrijeme kruži minus i plus. Minus je odličan za čišćenje organizma, do minusa je plus i jednostavno punimo ponovo sa čistom i novom energijom. Znači u prijevodu ovaj dio ovdje jako ugodan za osobe svih vrsta, tako da kažem, za svu populaciju. Zašto? Upravo zbog tih ljekovitih sustava. Znači, opet ponavljam, gdje god imamo minus, tu čistimo organizam što ima u njemu da ne treba. Naravno, poslije njega lijevo desno po 2-3 metra naprijed nazad. Uzimamo plus, u prijevodu znači ovo mjesto jako ugodno za boravak i preporučuju se svakoj osobi dođu ovdje barem nekih 15-20 minuta da sjedite, šeta oko ovoga, imate klupe, tu mogu sjesti, ko puši cigaretu naravno može zapaliti, ko ne, uživa i lagano u sebi meditira, svako na svoj način. Još jedno kratko pitanje. Kao turistički vodič na piramidi Sunca, možeš da potvrdiš da ima na Mitrejama energije koje mogu da se osjeta? Apsolutno, energije su vrlo jake, pojačane u odnosu na bilo koja obična mjesta. To je prvi pristup, izlazak iz auta sam osjetio vrlo jaku i ugodnu energiju. Hvala. Molim lijepo.